Ovo je jedini način na koji brojni mještani Lukavca kod Tuzle dođu do pitke vode. Hasib je svjestan da je problem mogao biti davno riješen, ali da su žrtve politike. To se stranke između se jedna druge to kockaju. Mi smo zanihanule, stari je vod, cijevi su sve popucale, nema pritiska. Letos nema nikako. Letos ovdje je gužva na ovim bunaru. Problem vodosnadbijevanja u ovoj i susjednim općinama, kao i opasnost od poplava, kantonalne vlasti planiraju riješiti čišćenjem jezera Modrac. To je jedan od prvih projekata koji je došao u pitanje, nakon što je vlada Tuzlanskog kantona došla u krizu zbog uvođenja američkih sankcija predsjedniku vladajuće stranke Pokretu demokratske akcije Mirsadu Kukiću. Njegovi koalicijski partneri zaprijetili su rušenje vlade ako ne odstupi, ističući da je povezanost s korupcijom crvena linija njihove saradnje. Nakon izricanja američkih sankcija, predsjednik PDA Mirsad Kukić je rekao da je američka administracija u zabludi. Međutim, jučer je najavio povlačenje iz stranke nakon razgovora s koalicijskim partnerima. Te stranke su najavile da u buduće neće sarađivati s partijama čiji su lideri pod američkim sankcijama. Ipak, Kukić nije želio razgovarati o ovoj temi. Radi se o čovjeku koji se u BH javnosti godinama povezuje s navodima o korupciji, o čemu je portal Žurnal uradio film Vladar iz podzemlja. U njemu, između ostalog, otkrivaju kako je Kukić postao magistar, kakvim je metodama izvlačen novac iz rudnika Banovići, te kako je Kukić izbjegao služenje zatvorske kazne nakon pravosnažne presude i zato se vrijeme sastajao s najvišim federalnim dužnosnicima. Pa njegovo odstupanje sa funkcije predsjednika PDA zapravo ne mijenja ništa, pogotovo njegovu poziciju, jer on, kao što se to može i vidjeti u filmu Vladar iz podzemlja, dakle godinama upravlja, da tako kažem, iz sjene. Tužilaštvo BiH vodi predmet protiv njega o kojem ne mogu otkrivati detalje. Kukić je u martu 2018. isključen iz stranke demokratske akcije zbog narušavanja stranačkog ugleda. 8 dana mu je trebalo da formira vlastitu Pokret demokratske akcije. Nepunih 7 mjeseci kasnije PDA je na općim izborima postala 3. stranka po broju glasova u Tuzlanskom kantonu, dok je na lokalnim izborima 2020. pobijedila u općinskom vijeću Banovići. U Transparency Internationalu podsjećaju da on nije jedini koji je politički aktivan uprkos povezivanju s korupcijom. Navode primjer Nikole Špirića, člana kolegija Doma naroda BiH, koji je od 2018. pod američkim sankcijama zbog korupcije. On je i dalje na najvišem nivou vlasti, obavlja vrlo odgovorne funkcije, čak je nakon toga bio imenovan i u Komisiju za nadzor nad radom Agencije za prevenciju korupcije i čija je politička karijera zapravo oživljena čak nakon toga. Tako da sankcije imaju smisla samo u onom dijelu gdje direktno osobe će trpiti i imati nekakve posljedice zbog njih. Iz Transparencija ističu i kako domaće pravosuđe bilježi sve lošije rezultate u procesuiranju korupcije. Navode kako je tužilaštvo Bosne i Hercegovine prošle godine podiglo samo jednu optužnicu za visoku korupciju i to za slučaj star više od 10 godina. Emir Skenderegić, Al Jazeera, Tuzla.